Dame i gospodo, dragi posjetitelji 14. festivala Božićnih pjesama, igara i običaja, kao nekad pred Božić 2013. Dobro vam večer i dobrodošli u dvoranu Bosanskog kulturnog centra u Sarajevu. Večerašnji festival otvorili smo nastupom Hrvatskog kulturnog umjetničkog društva Herceg Stjepan iz Ljubuškog, koje nam je Badnjak i Božić u folklornom smislu prikazalo kao najbogatije i najraznovrsnije dane u kršćanskoj tradicijskoj kulturi. Nalazimo se u predbožićnom vremenu i raspoloženju kada duboko razmišljamo o blagdanu Božića, o njegovom značenju i značaju, kao i proslavi. Večerašnji festival vama je darovao organizacijski tim Udruge Libertas iz Sarajeva u sastavu direktor Željko Gudelj, scenograf i redatelj Adnan Džindo, predsjednica Udruge Libertas profesor Vera Šakić. Nabrojali smo one koji su sudjelovali u organizaciji ovogodišnjeg festivala. Međutim, vjerujem da ćete se složiti sa mnom, propust bi bio večeras ne spomenuti našeg istaknutog kulturnog i društvenog djelatnika koji već nekoliko godina nije član direkcije našeg festivala, a koji je 2000. godine osmislio autorski festivalski koncept kao nekad pred Božić. Dame i gospodo, pozdravimo ga snažnim aplauzom, naš Mario Pejić. Realizaciju ovogodišnjeg festivala pomogli su prijatelji festivala. Ured predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine, gospodina Živka Budimira. BH Telekom. Lutrija Bosne i Hercegovine. Fondacija za muzičke, scenske i likovne umjetnosti. Općina Centar. Dukat. Hotel Europa Sarajevo. Televizija 1. Antena Radio. RSG Radio, Violeta, Sarajevski kiseljak, restoran Zlatni lav Sarajevo, Croatia Airlines, Međunarodni aerodrom Sarajevo, Metro Media, Hotel Delminium Sarajevo, Hotel Saraj, Hotel Astra Garni, TV Hema, Pastoralni centar Papa Ivan Pavao II, Katolički tjednik, restoran Marin Dvor Sarajevo, Podravka, Eurovip Brazil i turistička zajednica grada Županje. A sa nama su večeras i dragi gosti iz Republike Hrvatske, gradonačelnik grada Županje, saborski zastupnik Davor Miličević. Predsjednik gradskog vijeća grada Županje, Gabriel Galović. I gospodin Mile Petković, nogometni trener i gospodarstvenik. Sa nama je večeras također načelnik općine Klis, Jakob Vetma. Sada bih zamolila predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine, gospodina Živka Budimira, da nam se obrati prigodnim riječima. Izvolite. Živko Budimir. Hvala lijepo. Uvaženi gosti, poštovane dame i gospodo, hvaljen Isus i Marija. Svima koji iščekuju blagdan Kristovog rođenja i dobro večer svim dragim prijateljima. Bližimo se kraju 2013. ili ljepše rečeno početku 2014. godine. Počeci sa sobom nose izazov, iščekivanje, planove i nade. Kraj godine donosi činjenice, zbroj onoga što smo uradili i onoga što smo propustili uraditi. Život u Bosni i Hercegovini neumoljivo nas podsjeća da ne radimo dobro, ne činimo dobro i ne težimo dovoljno snažno dobru. Politička, gospodarska,
socijalna i svekolika društvena situacija svakog odgovornog u Bosni i Hercegovini mora zabrinuti. A kraj još jedne godine u kojoj nije urađeno dovoljno, u njemu treba pobuditi osjećaj da ovoj državi i svojim sugrađanima mora ponuditi i dati više u godini koja dolazi. Na ovako radosnoj manifestaciji volio bih svima uz iskren osmijeh poželjeti na dobro vam došao Božić i sveto porođenje Kristovo. Kako to već stoljećima činimo u Bosni i Hercegovini, da ga provedete u miru, veselju i obiteljskoj idili. Ali ne znam gdje pronaći taj osmijeh. Kako da vam tek tako poželim sreću, a da ne razmišljam o tome kako će mnoge obitelji ovaj Božić dočekati u krajnjem siromaštvu, gladni, ozebli i obespravljeni. Dok ne učinim sve ono što sam kao politički dužnosnik i predsjednik jedne nove stranke u Bosni i Hercegovini dužan učiniti, ne mogu o Božiću razmišljati samo kao najradosnijem kršćanskom blagdanu, znajući da je u Bosni i Hercegovini svakodnevno sve veći broj onih koji se ne mogu radovati ni na Božić. Od djetinjstva Božić je za mene blagdan koji motivira. A sada Božić je i obiteljska sreća koja se na taj dan osjeća u mom domu. Osmijeh na licu mog petogodišnjeg sina, zagrljaj kćeri, razgovori sa starijim sinom, blagi pogled supruge, zajednički obiteljski ručak, božićne pjesme, zajednička molitva, toplina vatre koja pucketa i miris kolača koji se umamljujuće širi domom. Te emocije bude u meni svijest da svatko mora osjetiti toliku sreću na jedan tako poseban dan. Za nas kršćane taj dan je Božić. Za muslimane Bajram, za židove Hanuka. Svima je potreban jedan poseban, radostan dan. Ne mogu vam ja obećati da će Božić u idućoj godini biti baš taj Božić. Božić koji iščekujemo i kojem se nadamo. Mogu samo obećati da ću se boriti istom odlučnošću i da će me kroz tu borbu voditi isto ovo srce, željno pravde i društvenog blagostanja. Na tom putu, u zajedništvu sa vama i svim obespravljenima, u misiji koju sam dužan završiti, neće me pokolebati prijetnje, razne zapreke, poniženja, montirani procesi, pa ni gore. Godina koja dolazi, godina koja dolazi ne najavljuje ništa dobro. Donosi velike izazove svima vama i nama. Iščekivanje i neizvjesnost. No svatko od nas, unatoč tome, ima svoje planove i uvjeren sam da još nismo izgubili nadu. A ovu staru, kakva god da je bila, ispratimo uzdignute glave i čista srca. Možda ovo nije najradosniji Božić u Bosni i Hercegovini, ali nam je potrebniji nego ikad. Zato neka nas ljubav sve ispuni. Zamolimo dragog Boga da nam da snage da kročimo dalje. Biti će, mora biti bolje. Učinit ćemo da bude. Uz pomoć našeg gospodina, naših obitelji, vjere